Tin i Tonka, naši prijatelji vole slikati. Tin slika osnovnim bojama, osnovnim bojama, a Tonka izvedenim. Zamolili su učiteljicu za pomoć oko slaganja boja. Učiteljica im daje upute. Pazi sad. Posebno je važno Pažljivo slušati upute svake učiteljice. Dobro, dobro sada protresite uše jer slijede upute. Pomnožite faktore u krugovima. Znači množit ćemo i nešto će biti u krugovima. Domivene umnoške... Umnošci su brojevi koje dobijemo kao rezultat množenja. Poredate, poredajte od najmanjeg prema najvećem broju. Prva tri broja u nizu pripadaju osnovnim, a preostala tri izvedenim bojama. Krenimo u avanturu računanja i boja. Pomnožite faktore u krugovima. Složit ćete se sa mnom da ovo nisu krugovi. Ovo su prikazi čega? Pisanica. Odlično. Volim kada ispravite nešto što vidite da baš ne odgovara onome što smo već naučili. Pa idemo množiti. Sedam puta četiri jednako dvadeset i osam. Četiri puta četiri jednako šestnaest. Šest puta četiri jednako dvadeset i četiri. Pet puta četiri, to morate odmah. Tako je, dvadeset. Osam puta četiri, uh, malo teže. Tako je, trideset i dva. I devet puta četiri, to nam uvijek malo zapinje. Bravo 36. Sjećate li se što je učiteljica kao uputu rekla? Spominjala je neke osnovne boje i izvedene boje. Djeco, za sve one koji to još nisu čuli, osnovne boje su plava, žuta, crvena a izvedene su zelena narančasta i ljubičasta e sada sanjuška zna ponekad prevariti a ponekad zna i pogriješiti pa idemo provjeriti je li to sanjuška dobro rekla što smo ono rekli koje su izvedene boje a koje osnovne Sad ćemo to vidjeti. Dobivene umnoške, znači one što smo pomnožili, poredajte od najmanjeg do najvećeg broja. Da vidimo kako to sad izgleda kada smo ih presložili. 4 puta 4 je 16. 5 puta 4 je 20. 6 puta 4 je 24. Jer Sanjuška rekla da su osnovne boje žuta, crvena i plava. Jesam li vas prevarila? Jesam li pogriješila? Za sada još ne. Idemo dalje. 7 puta 4 je 28, 8 puta 4 je 32, a 9 puta 4 je 36. Narančasta, zelena i ljubičasta boja su izvedene boje. Zašto se tako zovu? Zato što su nastale miješanjem osnovnih boja. Pa tako narančasta nastaje kada kistom miješamo crvenu i žutu. Zelena nastaje kada kistom miješamo plavu i žutu, a ljubičasta nastaje kada kistom miješamo crvenu i plavu. Idemo dalje vidjeti što nam piše. Prva tri broja u nizu pripadaju osnovnim, a preostala tri izvedbenim bojama. Pa to smo mi već sada i naučili i ponovili. I Čića Mića gotova je prva matematička priča. Plonk!